Početci razvoja visokoškolskog obrazovanja u biotehničkom i agrarnom području u istočnoj Hrvatskoj počinju 1960. godine osnivanjem Visoke poljoprivredne škole u Osijeku kao dijela Zagrebačkog sveučilišta i to sve do njenog izrastanja u tadašnji poljoprivredni fakultet pri osnivanju Osječkog sveučilišta 1975. Fakultet prije ravno 60 godina bio je kao prva visoko obrazovna ustanova koja je na neki način na ovim našim panonskom i nizinskom dijelu ratara i stočara uspio na neki način okrenuti sa razvojem te visokoškolske ustanove kod naših obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i gospodarskih subjekata cjelokupni dio same poljoprivredne proizvodnje, obzirom da samom postojanjem same ustanove su stvorili se određeni preduvjeti da se transferira sve ova znanstvene spoznaje koje naši vrijedni nastavnici i djelatnici kroz ovih 60 godina stvaraju i kao dodanu vrijednost, da uspijemo transferirati u samo gospodarstvo za dobrobit struke cjelokupne regije Hrvatske, pa rekao bih i jugoistočne Europe. Izuzetno mi je drago da kroz ovih 60 godina imamo puno svojih partnera, prijatelja koji su nas na neki način uvijek podržavali i onome dobrome i onim teškim trenucima. Zajedno smo pokušali zaštititi dignitet same struke i ovo je izuzetno vrijeme kada u stvari svima njima želimo na neki način zahvaliti. Prvenstveno to bih htio zahvaliti svim svojim djelatnicima i svim svojim studentima koji su evo upornim i marljivim radom i trudom svi zajedno utkani u povijest ovoga fakulteta i danas fakultet koji je pozicioniran kao prepoznat i u gradu Osijeku, Slavoniji, Baranji i Srijemu, ali i široj samoj regiji je upravo zahvaljujući svima njima. Tako da ćemo svima njima, zaslužnicima, pregalcima ovoga fakulteta danas dodijeliti nagrade, ali kažem i svim poslovnim subjektima, vama, medijima i drugima koji ste uvijek bili uz nas rame uz rame, želimo na neki način pokazati vam zahvalnost dodjelom tih naših zahvalnica, povelja, medalja i drugih prigodnih darova. 1975. je ovaj fakultet bio suosnivač sveučilišta i na taj način dao svoj doprinos u razvoju sveučilišta. Osim toga, fakultet je i po broju nastavnika i po broju stručnih suradnika, dakle među vodećim fakultetima na sveučilištu i vrlo dobro, mogu reći zaista odlično vode i kadrovsku politiku, brigu o mladim ljudima i napredovanjima koja su naravno bitna. Razvijaju nove nastavne planove i programe. Svakako da je tu uloga fakulteta u produciranju obrazovanih ljudi nezamjenjiva, pogotovo obrazovanih ljudi u području biotehničkih znanosti. Činjenica je da studiranje biotehničkih znanosti i Ministarstvo poljoprivrede podržava, da smo osigurali projekt stipendiranja studenata, da smo u prošloj godini potrošili 8,6 miliona kuna uložili u ovaj projekt, to je svakako jedno od najboljih ulaganja, mi ćemo ovaj projekt nastaviti, tako da ja sada i ovom prilikom mogu najaviti da ćemo i u ovoj godini, odnosno narednoj akademskoj godini, stipendirati naše studente. Fazos je tijekom proteklih 6 desetljeća izrastao u lidersku visokoškolsku ustanovu na području cijele Hrvatske i pripadajuće joj agrarne regije. U proteklom plodonosnom razdoblju fakultet je između ostalog iznjedrio i profilirao čak 190 doktora znanosti. Fakultet koji svojom dugom tradicijom i rezultatima jamči uistinu iznimno visoku razinu kvalitete znanstvenog, nastavnog, stručnog rada. Također čestitam dekanu, čestitam rektoru i općenito cijelom timu koji vodi i upravlja našim fakultetom agrobiotehničkih znanosti i zahvaljujem na odgovornosti i savjesnosti u svom radu naspram u odnosu na sve prethodne generacije koje su pokrenule fakultet, pokrenule ovu odličnu priču i gradile fakultet u prošlih 60 godina. Ovdje sam studirao na današnjem fakultetu agrobiotehničkih znanosti, nekada poljoprivredni fakultet Osijek, tako da vežu me one što kažu i najkvalitetniji uspomene iz studentskog doba. Ali kada govorimo o poljoprivredi, kada govorimo o struci, sigurno da je ovaj fakultet perjanica razvoja agrara i u Hrvatskoj i u Slavoniji i da su današnji najstručnjaci koje vode poljoprivrednu proizvodnju upravo ovdje stjecali znanja i da su brojni projekti i brojni radovi doprinijeli razvoju našeg agrara. I evo koristim priliku da čestitam svim djelatnicima i dekanu i nadam se za 60 godina ponovo da se vidimo.
Fakultet agrobiotehničkih znanosti trenutno pohađa gotovo 1500 studenata svih generacija, s tim da je u novoj akademskoj godini 2020-2021 upisano 187 studenata prve godine. Odlučio sam se na ovo jer smatram da je poljoprivreda jako bitna grana naše države i velike budućnosti, velike su mogućnosti u samoj poljoprivredi. Trenutno sam na studiju ekološke poljoprivrede, što kada se gleda u poljoprivrednom smislu je nekakva budućnost, malo bolja. Svake godine u Hrvatskoj ekološka poljoprivreda sve više i više napreduje, te smatram da jednog dana kada završim fakultet imam jako velike mogućnosti za zapošljavanje u struci. Tako je, definitivno. U svečanom dijelu proslave 60. obljetnice Fakulteta agrobiotehničkih znanosti podijeljeno je 60 priznanja dugogodišnjim zaslužnim djelatnicima i suradnicima fakulteta, a povodom jubileja izdana je i službena fakultetska fotomonografija.